Ratnik svjetla. Kaj to uopće znači? Zašto bi ti bio pion? Samo jedan od milion. Sjedni pred tastaturu, volim te u avanturu. Zašto bi ti bio pion? Samo jedan od milion. Tamo na kraju ploče, pa još malo preko ruba. Svako može bit što hoće uz pomoć sa YouTube-a. Zašto bi ti bio pio samo jedan od milion? Budi glavni lik. Budi faktor bitni.